smo stalno ovdje i meni se sve ovdje sviđa. Svaki dan ćemo dolaziti maksimalno. Uvijek kad mogu dolaziti, ja ću doći. Sve mi je prelijepo. Sve mi se sviđa. Ja svaki dan da dolazim sa bakom, sa mamom i tatom. Neću nikad više da idem negdje na drugo igralište, samo na ovo, pošto mi je ovo omiljeno. Ja, ovo je najljepše igralište do sad, niđe se na ljepšem igralištu. Nisam igrao i htio da se zahvalim svima koji su ovo pravili igralište. Zašto je do sad najljepši koji sam vidio. Ja bih se htio puno zahvaliti Drašku što je napravio nam ovo igralište. Dođe! Danas Ramići dobijaju ovo jedno prelijepo dječje igralište, neka uvijek dječje graje. Znam da se ovdje vodila polemika gdje je to najbolja lokacija, jer ovo naselje dosta površinski veliko. Gdje god da stavite dječje igralište, uvijek se čini neka lokacija bolja. Ali ovo je gradsko zemljište, smo mogli to da uradimo, ali mislim da svakako treba nastaviti dalje. Više manji dječjih igrališta da svima budu korisna. Ovdje djeca idu u osnovnu školu, ovdje u Dragočaju. Mene ovo sjeća na moju prvu borbu za ovaj prelaz bezbjedni u konačnosti koji danas ima i semafor i sigurnost za djecu. Danas mogu sa sigurnošću reći da smo spasili dječje živote i da danas ta djeca imaju ovako jedno dječje igralište, ali naravno i u Dragočaju smo radili još jedno dječje igralište pored škole. Tako da ova djeca kada završe za školu mogu tu da se poigraju, ali malo kada i dobro nauče, poslije učenja mogu ovdje da se igraju. Drago mi je zbog toga. Jedan od prioriteta koji smo odredili za Ramiće jeste glavna saobraćajnica. Moramo da radimo glavnu saobraćajnicu. Ona će u konačnosti spojiti Ramiće i Kuljane i da imate čitav taj spoj jednog dijela grada Banja Luke sa drugim dijelom, sa onim tamo, ajde, tako možemo nazvati istočnim tranzitom. I evo kad odete prema tamo, dođete do Derviša gdje radimo most i spustite se malo do Zalužana gdje je urađen isto jedan pružni prelaz koji spašava ljudske živote kao i ovaj ovdje prelaz i raskrsnica. Tako da na svakom mjestu po nešto, maksimalno koliko možemo. Ovo je značajan projekat za Ramiće. Mi smatramo da ne treba samo neka tamo uža gradska naselja u centru, u jezgru Banja Luke da imaju dječje igralište i sav sadržaj, nego sva djeca to zaslužuju. Ovom prilikom želim da se zahvalim gradskoj upravi, gradonačelniku Banja Luke Drašku Stanivukoviću, poslaniku Nebojši Driniću na ovom predivnom igralištu koje su uradili u našem naselju. Prošle godine na inicijativu svih mještana zamolili smo ih kad budu imali sredstava da bi ovo bilo lijepo, jer kad se osvrnemo iza nas i vidimo koliko je ovdje večeras djece, mislim da je to toliko neophodno u našem naselju bilo. Jedna lijepa inicijativa. Prošle godine zajedno sa mještanima ovdje iz Ramića pokrenuli smo pitanje izgradnje dječjeg igrališta. Pokazalo se da je to pun pogodak, jer vidite da je mnogo djece danas ovdje na igralištu, baka, deka, roditelja. Napravili smo korak dalje u odnosu na naše prethodnike. Nismo se bazirali da samo u gradskim i prigradskim naseljima gradimo i pravimo dječje igrališta. Odlučili smo se da napravimo i da idemo korak dalje, da imamo i dječje igralište na selu, odnosno u seoskim mjesnim zajednicama.